Danas ćemo analizirati pjesmu Vanzemaljac koju je davne 1983. godine objavila srbijanska pjevačica Gordana Lana Adamov na svome debi albumu. S obzirom da sam tada bio samo dječak koji je tek trebao krenuti u prvi razred osnovne škole, nisam poznavao ovu pjesmu u to vrijeme. Uostalom, muzika me uopšte tada nije ni interesovala. Najvažniji su mi bili Indijanci, kaubojci, Vučko i igračke i autići. Ali zapravo nisam znao za ovu pjesmu sve do prije godinu dvije kada sam nekako nabasao na nju preko interneta. Moram vam priznati da me svaki put uveliko razveseli kad je čujem. Međutim, da sam je kojim slučajem čuo dok sam bio dječak, moguće da bi me čak i uplašila i nabacila mi koje kakvih trauma na leđa, jer tema ove pjesme je ni manje ni više nego vanzemaljac, i to u jednini. Hajde da čujemo prvu strofu. Da li se samo smilo, i se stvarno sinoć bilo, došlo momče iz svemira, da me mazi, da me dira, vanzemaljac, pravi je muškarac, vanzemaljac, pravi je muškarac. Prva strofa i refren, koji je vrlo kratak, glase ovako. Da li mi se samo snilo, ili se stvarno sinoć zbilo, došlo momče iz svemira, da me mazi, da me dira. Vanzemaljac pravi je muškarac. Vanzemaljac pravi je muškarac. Na početku ove pjesme djevojka nas uvodi u nesvakidašnji događaj. Dok je spavala ili pokušavala utonuti u san, djevojka nam govori da je vjerovatno došao neki vanzemaljac u njenu sobu da je mazi i dira. Neko bi pomislio i siluje. Ali ovo zadnje pada u vodu jer djevojka kaže da je vanzemaljac pravi muškarac. Međutim, u ovom trenutku ne znamo na šta tačno ona misli. Vaš je mama pravi, da će opet da se javi, iti, iti, ja, iti. Vanzemaljac pravi je muškarac, vanzemaljac pravi je muškarac. U nastavku pjesma glasi, baš je momak pravi, da li će opet da se javi, iti, iti, i joj vidi. Vanzemaljac pravi je muškarac. Vanzemaljac pravi je muškarac. Djevojka i dalje hvali vanzemaljskog pridošlicu, pa kaže kako je odličan momak i pita se sjetno da li će on da joj se ponovo javi. Ona onda kaže riječi iti, iti, što sam ja dugo vremena mislio da zvuči kao da izgovara idi, idi, ali to mi nije nikako davalo puno smisla. Mislim, prvo da žudi za vanzemaljcem, a da ga onda tjera od sebe. Osim ako ona možda nekog ne nagovara da ode i da pronađe njenog vanzemaljca. Međutim, djevojka inicijale E.T. E.T. izgovara E.D. E.D. I zato tolika zbrka i nesporazum oko tumačenja ovog dijela teksta. E.T. na engleskom znači vanzemaljac, extraterrestrial, ali nije nam jasno zašto to ona pokušava izgovoriti na engleskom jeziku, a ne na maternjem, koje biće visoko razvijene tehnologije i kulture, zasigurno može razumjeti. Godinu dana prije ove pjesme u kinima širom svijeta pojavio se film poznatog režisera Stevena Spielberga, E.T., u kojem dječak sreće vanzemaljca, E.T.-a, i pokušava ga sakriti od javnosti i američkih državnih službi i pomoći mu da se vrati svome dalekom domu. Da li djevojka u pjesmi Vanzemaljac ima slične probleme sa svojim vanzemaljcem, kojeg je srela u svojoj sobi? Da li su tadašnje jugoslavenske tajne službe kao KOS, kontraobavještajna služba, i UDBA, Uprava državne bezbjednosti, bile opasnost za njenog vanzemaljca? Međutim, nakon što djevojka izgovara E.T., E.T., čujemo kako vanzemaljac svojim neobičnim glasom govori riječi i joj vidi. Da li je ovo neka tajna poruka koju samo lica sa pravim ključem mogu razaznati? Da li je ona objavljena kako tajne službe tadašnje Jugoslavije ne bi mogle ući u trag mističnom vanzemaljcu? Vanzemaljac
muškarac, vanzemaljac, pravi je muškarac. Ali je lepo, ali je slatko, šteta što je bilo kratko. Iti, iti, bilo, iti. Vanzemaljac, pravi je muškarac, vanzemaljac, pravi je muškarac. U sljedeće dvije strofe i prateće refrene čujemo sljedeće riječi. Znam da su mi misli lude, mnogi mi se ljudi čude. Kad navalim iz čistog mira, ljubit momka i sve mira. Vanzemaljac pravi je muškarac, vanzemaljac pravi je muškarac. Ali je lepo, ali je slatko, šteta što je bilo kratko. Iti, iti, i joj vidi. Vanzemaljac pravi je muškarac, vanzemaljac pravi je muškarac. Sada saznajemo da dosta drugih ljudi zna za postojanje vanzemaljca, jer djevojci se mnogi čude što ona iz čistog mira ljubi momka iz svemira. Uostalom, čudim se i ja. Zašto to ona radi? Da li vanzemaljac manipulira djevojkom telepatskim putem i ubacio joj strane misli u njenu glavu? Uostalom, obrate pažnju na scene kada se djevojka zapravo hvata rukama za glavu. Možda je svjesna da se u njenom mozgu nalaze misli koje nisu stvorene od nje same. U nastavku djevojka ponovo govori kako je bilo lijepo sa vanzemaljcem, ali da je šteta što je to trajalo kratko. Nažalost, ponovo spominje tajne riječi i joj vidi, tako da za sad ne znamo čemu ona ovdje govori. Mogu samo spomenuti da ova pjesma ima dosta dodirnih tačaka sa pjesmom Facebook, koju smo obradili u prošloj, trećoj epizodi, jer se barem i direktno govori o pitanju tehnologije. I dok u pjesmi Facebook se obrađuje tema društvenih medija, to jest komunikacija između ljudi, u pjesmi Vanzemaljac imamo tematiku koja ide dosta dalje. Naime, govori se o interakciji između ovozemaljske djevojke i vanzemaljskog muškarca. Mi jedino nemamo odgovarajući ključ kako bi otkrili o kakvoj vrsti interakcije je ovdje zapravo riječ, ali očigledno da se radi o nečemu opasnom i tajnom, jer se koriste kodirane riječi. Na kraju imamo završni tekst koji glasi: Ali danas sve je jasno, probudih se sinoć kasno. U poljupcu vanzemaljca poznah teliju bosanca. Joj bosanac pravi je muškarac. Joj bosanac pravi je muškarac. Ala ljubi moj bosanac bolje nego vanzemaljac. Iti, iti, joj vidi. Moj bosanac pravi je muškarac. Moj bosanac pravi je muškarac. Djevojka konačno otkriva koga je ona zapravo ljubila proteklih noći. Ne radi se o vanzemaljcu, nego o bosancu. Ona nastavlja s riječima da je bosanac pravi muškarac, ali onda kaže da je bosanac bolje ljubi od vanzemaljca. Kako to shvatiti? Je li moguće da se bosanac koristi nekom vrhunskom nepoznatom tehnologijom, putem koje omađija jadnu djevojku i u nju stavlja svoje misli, a sve u svrhu iskorištavanja i manipulacije djevojke? U svakom slučaju, djevojka je u potpunosti predana svome dosadašnjem vanzemaljcu koji se u sekundi pretvorio u bosanca, kojeg djevojka više ne ispušta iz svojih ruku. Ovdje ću spomenuti film Prometheus koji se pojavio u kinima ove 2012. godine i koji govori o sličnoj temi, to jeste o mogućem miješanju genetskog koda vanzemaljaca i ljudi, ali pomenuti film nije ni blizu uspio prikazati šta se zaista desilo prilikom susreta dvije rase. Ono u čemu se razlikuju ova dva zanimljiva djela je da dok u Prometeusu imamo vanzemaljska bića koja nakon miješanja genetskog koda pokušavaju uništiti ljude, u pjesmi Vanzemaljac imamo spajanje žene sa zemlje sa bićem koje je vanzemaljac,
koji izgledom podsjeća na bosanca i on nema nikakve loše namjere prema ženi, što više ima namjeru ostati zauvijek sa njom. Malo kojem dijelu je uspjelo prikazati ljubav kao vrijednost koja vrijedi u svim ćoškovima svemira, kao što je to uspjelo u pjesmi Vanzemaljac Lane Adamov.